Bomba! Upravo je eksplodirala vijest izravno sa stadiona Maksimir. Pripremite se otkriti koje igrače hrvatske reprezentacije možda uskoro napuste klub. No, polako, neću sve odmah otkriti. Morate se pretplatiti na naš kanal kako biste bili u toku sa svim detaljima i nadolazećim ažuriranjima o ovim mogućim odlascima. Siguran sam da ne želite propustiti nijednu ekskluzivnu informaciju. Dakle, pretplatite se odmah i ostanite u tijeku. Ljeti su transferi uvijek u središtu pažnje u svijetu nogometa. A ovaj put, Dinamo Zagreb suočava se s velikim izazovom. Dva igrača hrvatske reprezentacije, koji se ističu u klubu, mogla bi biti blizu odlaska. Josip Šutalo je jedno od imena koja izazivaju velike spekulacije. Veliki klubovi poput Liona, Monaka i Brentforda drže ga na oku. Interes je toliko jak da je Brentford čak pokušao dovesti Šutala ranije, nudeći iznos od 6,5 milijuna eura. Hoće li igrač otići? Ali tu nije kraj iznenađenjima. Luka Ivanušec također je na meti drugih klubova. Glasine o njegovom mogućem odlasku intenzivirale su se. Hoće li napustiti Dinamo Zagreb uskoro? Uživate li u informacijama? Onda ostavite svoj like kako ne biste propustili sljedeće vijesti u prvom planu. Ova priča obiluje emocijama i preokretima, a želimo čuti vaše mišljenje. Komentirajte ispod što mislite o ovim mogućim transferima, slažete li se ili ne, smatrate li to zanimljivim ili ne. Vaše sudjelovanje je vrlo važno. I ne zaboravite se pretplatiti na naš kanal kako ne biste propustili nijedan detalj o ovoj nevjerojatnoj nogometnoj segi. Do sljedećeg puta.